Lijep pozdrav poštovani gledatelji u vijestima mreže TV Split. U posljednja 24 sata zabilježeno je 1313 novih slučajeva zaraze virusom SARS-CoV-2. Broj aktivnih slučajeva u Hrvatskoj danas ukupno iznosi 15.699. Među njima je 1816 pacijenata na bolničkom liječenju, od toga je na respiratoru 191 pacijent. Preminule su 33 osobe. Prema izvješću Nastavnog zavoda za javno zdravstvo Splitsko-dalmatinske županije, od ukupno 387 obrađenih testova, danas je 147 novo oboljelih osoba s područja županije pozitivno na COVID infekciju. Najviše ih je u Splitu 80. Od ukupnog broja novo oboljelih 82 osobe su kontakti prethodno oboljelih, dok se ostali epidemiološki obrađuju. Ukupno 1937 osoba nalazi se u samoizolaciji. Na bolničkom liječenju nalazi se 134 COVID pozitivna pacijenta, od kojih je 8 na respiratoru. Prema izvješću KBC-a Splitu, u protekla 24 sata preminule su dvije muške osobe u starosti od 69 i 83 godine. Osobe su s brojne komorbiditete bile pozitivne i na COVID infekciju. Građanska inicijativa Mjesto koje hoće živjeti 2020. organizirala je prosvjed brodicama u Sjevernoj Luci kako bi iskazali nezadovoljstvo neriješenim ekološkim pitanjima u Vranjicu. Traže zaustavljanje divlje brodogradnje, zabranu iskrcaja, čuvanja i ukrcaja raznih vrsta ugljena u Sjevernoj Luci na otvorenom i najvažnije traže zaustavljanje gradnje naftnog terminala u Sjevernoj Luci. Ovako je to izgledalo ovaj vikend u Vranjicu, malo mjesto koje iz milja zovu Mala Venecija, a koje umjesto turističke oaze postalo mjesto gdje se svakog dana događaju ekološki incidenti. Nekontrolirano pjeskarenje i brušenje brodova na otvorenom obavijaju stanovnikovog mjesta kancerogenim česticama koje udišu, stalno se izljeva nafta i kemikalije u more, ogromne količine su tu brodograđevnog otpada koje se noću pali, a sve to ugrožava njihovo zdravlje. Imamo problem sa koksom koji je skladišten na otvorenom, te čestice lete i sad nam se najavljuje, nažalost, naftni terminal. Tako da možete evo iz tog najkraćeg zaključiti o čemu se radi. Kažu stanovnici ovdje Vranjica da vam ujutro znaju dvorišta biti potpuno crvena od pjeskarenja brodova. Brodovi se ne pjeskare preko dana kako bi zapravo prikrili svoje radnje, nego to rade u toku noći. Je, zbog inspekcije se znači tijekom noći pjeskare i nismo samo ugroženi mi i moji sumještani, nego i sugrađani okolni. Ja ne znam zašto nisu tu. Teško je skupiti ljude preko noći, uspjeli smo nešto u dva mjeseca. Eto, odazva se ljudi iz cijelog Kaštelanskog zaljeva. Želili bi zahvaliti svim sudionicima ovoga, moramo se boriti svi skupa protiv ovoga, jer danas, sutra ili za godinu dana Kaštelanski zaljev će nam biti mrtav. A ako toga nismo svjesni, nema, moramo probuditi te državne institucije da ne reagiraju, da one sudjeluju s nama u borbi protiv ovoga kriminala. Osim toga, traže i hitnu zabranu iskrcaja, čuvanja i ukrcaja raznih vrsta ugljena u Sjevernoj Luci na otvorenome. Mi smo okruženi industrijom, to smo svjesni, ali mi želimo da ta industrija posluje u skladu sa zakonskim normama. Želimo potaknuti državne institucije, političke organizacije da nam pomognu, odnosno zahtijevamo od njih da čitava ova industrija, odnosno poslovni subjekti u okruženju počnu raditi, poslovati u skladu sa društveno odgovornim ponašanjem, jer zadnjih godina ovdje je stanje za život postalo neizdrživo. Opet se počelo vraćati ono vrijeme kad je radila tvornica Salonita, kad su ljudi od azbesta umirali od mezotelioma, i danas, evo prije par dana smo jednu našu sugrađanku sahranili od mezotelioma, umrla, i to se ponovo pjeskari se na otvorenom. Brusu se plastični brodovi na otvorenom, što je nedopustivo, jer plastika je opasnija nego azbest. Evo ovdje možete vidjeti, brod iskrcava ugljen, sad su zaustavili zbog prosvjeda, večeras će nastaviti, možemo poslati snimke to prašenja, to je neizdrživo. Hitno traže i zaustavljanje pokušaja gradnje naftnog terminala u Sjevernoj Luci. To je o tome spomenuto i jučer i na Saboru čak. To je ekološka bomba za čitav zaljev i ja sam zahvalan i naježim se kad vidim koliko su ljudi svjesni. Evo, preko 100 brodova je danas došlo iz čitavog zaljeva, ne samo Vranjičana, da prosvjeduje i da pokaže da želimo živjeti u zdravom okruženju za našu djecu, naše unuke.
Razgovarali ste sa svima nadležnim, od predstavnika grada Splita, gradonačelnika, županom, razgovarali ste sa lučkom upravom. Svi su načelno na neki način dali podršku, ali zapravo ako inspekcijska služba ne reagira, ovdje nema nešto puno. Pa znamo svi da su to državne službe, da politika to sve kroji i mi želimo da oni jednostavno, tako da se izrazim, pritisnu malo te inspekcije da rade svoj posao, da kazne neodgovorne i mi smo za sad dobili deklarativnu podršku. Međutim, mi se s time nećemo zadovoljiti. Mi ćemo ustrajati u našoj borbi i tražit ćemo, ako treba, ićemo do ministarstva u Zagrebu. Ako nam oni ne izađu u susret, ićemo i do Brisela ako bude trebalo, da se izborimo za zdrav život, za našu djecu, naše unuke. Dodaju kako terminali operacije iskrcaja, skladištenja i pretovara nafte predstavljaju ogroman niz vrlo vjerovatnih i ostvarljivih rizika, kao što su izljevanje nafte i njezinih derivata u more ili na samom području terminala, emitiranje plinova u zrak, požara u bilo kojem dijelu segmenta operacije te eksplozija u bilo kojem trenutku. Tu smo sa predsjednikom udruge Stinice Brda. Znači, što se tiče naftnih terminala, ja osobno smatram da za njih nema potrebe. Mi već imamo naftnu luku, to je Petronafta, tu imamo koncesionara, tako da po meni kao ravnatelja lučke uprave mogu u tom kontekstu govoriti, nema potrebe za novi naftni terminalom, pošto imamo postojeći koji ima dovoljne kapacitete. Pravu ste i mi kao lučka uprava nemamo mogućnost kažnjavanja. Ono što je naše domeni je da možemo uputiti prijave nadležnoj lučkoj kapetaniji i to je rad. Sad smo u Europi, vrijeme da se uvedu europska pravila u zaštiti okoliša, jedna nova komunikacija sa lokalnom samoupravom i ljudima koji zapravo žive tamo. Znači, najvažniji su zapravo mještani koji su oko toga svega. Mi smo s njima u kontaktu, imamo i sastanke i dogovore. Evo, baš nedavno smo imali jedan vrlo plodonosan sastanak i to ide svojim tokom i mi zapravo kao lučka uprava, kao predstavnik države, dakle, državna ustanova, podržavamo inicijativu iz jednostavnog razloga što će to i nama pomoći da uvedemo nova i bolja pravila i odnos prema zaštiti okoliša i u komunikaciji sa mještanima. Sada tek ostaje za vidjeti koliko će krupni kapital stati na putu potrebama malih građana. Evo vidite, ljudi su se organizirali, znači kada su se ljudi organizirali nisu tek tako da nemaju argumente za to i treba pomno argumentirano, a naš stav Splitsko-dalmatinske županije jest za razvoj, ali da taj razvoj ne ugrožava biološki sustav, ekološki sustav i to je naša poanta, znači i naš princip djelovanja. Jesmo za razvoj, ali taj razvoj mora imati svoje okvire i granice, prvenstveno, kako sam rekao, ove ekološke. Kako gleda županija na naftni terminal u Sjevernoj? Pa ja nisam podrobno uključen u tu problematiku. Sve ono što vodi, mogu općenito ovako govoriti, sve ono što vodi ka razvoju ćemo podupirati ukoliko ne ugrožava i neke druge djelatnosti na poseban način, ukoliko ne ugrožava zdravlje naših ljudi. Zdravlje naših ljudi je, mislim, princip na kojem sve treba temeljiti. Stanovnici Vranjica se pokušavaju izboriti za normalan život u svom mjestu i od toga neće odustati. A sve što traže je da institucije uvedu red i da se sve što se trenutno radi u Vranjicu počne raditi u skladu sa zakonom. Protekli vikend 300-tinjak volontera Boranke na Mosoru je posadilo novih 1000 sadnica stabala, a pridružio im se i predsjednik Hrvatske Zoran Milanović. U dosadašnjim akcijama Boranke, koju organizira Savez izviđača Hrvatske u suradnji s Hrvatskim šumama i Hrvatskom gorskom službom spašavanja, posađeno je nekoliko tisuća stabala, čime je već sada postala najveća volonterska akcija pošumljavanja požarišta na razini cijele Europe. Predzadnji vikend ovogodišnje akcije Boranka okupio je više od 300 volontera koji su na požarom opustošenim predjelima Mosora u splitskom naselju Sitnogornje posadili više tisuća novih stabala u sadnicama i sjemenu. Time je do sada u protekle 3 godine broj volontera uključenih u Boranku premašio brojku od 7000. Evo, danas smo ponovno na Mostoru, 4. akcija ove godine, 21. od početka Boranke.
Evo, lijep je dan, skupilo se dosta ljudi, nažalost zbog mjera ovoga koje su na snazi, ne možemo onoliko ljudi primiti koliko bismo htjeli i koliko se javlja, tako da u principu dolaze skupine po 20-30, danas ukupno oko 150 volontera razmještenih ovoga na dovoljnu udaljenost. Očekujemo evo, učinak u principu s obzirom da su danas i vojska ovdje i planinari i izviđači, dosta će se iskopati i zasaditi. Tako da na taj broj ljudi, evo, računamo 4-5 tisuća posađenih sadnica i sjemena, dakle sadi se paralelno, sadnice ovoga, se kopaju rupe, sjeme se stavlja između. Na ovom istom terenu smo bili i prošli vikend, tako da onda je išla Bjelogorica, sad se unosi Crnogorica, tako da uglavnom se sadi mješovito, ali evo, zahvalni smo svakom volonteru, svakom paru ruku koji dođe pomoć i evo, u nekoliko tisuća novih sadnica svaki vikend izađemo jači. Volonterima se u subotu pridružio i predsjednik Republike Hrvatske Zoran Milanović, koji je i osobno zasadio nekoliko sadnica. U političkoj karijeri da sam pred novinarima uhvatio lopatu. Nijedan kamen se mene. Znam za ovu akciju, jako mi je drago. Vrijedna je, nužna je, sjajna je. Treće, kao mladić sam dosta krampao i kopao po vrtovima i mučnijih Zagrebčana u to vrijeme koji su sadili vrtove i sadnice, tako da imam iskustvo u sađenju pravih sadnica, velikih, ovo su male. I dobro se vratiti korijenima i onome što se radi nekod u mladosti. I četvrto, ovaj prostor prije 100 godina, u stvari, koliko ja znam, uopće nije bio pošumljen. Kao ni većina Hrvatske obale, kao ni Marjan, sve je bilo golo. Onda je došla šuma, što je dobro, izgorila je i posadit ćemo je ponovno. Bilo je tu i povrijeđenih. Saborska zastupnica Marijana Puljak doživjela je manju nezgodu, ali akciju nije ništa zaustavilo. Ovo je puno veća priča od same šume i od samog zelenila. Jeli? Najmanja je tu bitno da mi nešto ćemo napraviti zelenijim. Najviše je bitno da će se taj ekosustav, pokušavamo ga vratiti u neko prvobitno stanje. Jeli? Kad vi zasadite jedno ili stotinjak stabala, to ima direktan utjecaj na ono što je ispod stabala i ono što je ispod zemlje. I sami ste rekli, jeli, i odron i sve ostalo. Ali ovo je, kažem, puno veća priča od samog sađenja sadnica. Ovdje se vrše i brojne edukacije po školama, mladi se osvještuju. Bit će puno više nakon ovoga i izviđača i planinara i članova GSS-a, a svi mi volimo prirodu. Tako da je ovo puno, puno veća priča od samog sađenja stabala. Ujedno, sađenje se mora obavljati po određenim pravilima, pa je dobro za sebe imati šumare Hrvatskih šuma. Ovo je inače moja lugarija. Sadi se primorac i čempres. Se mora paziti kako se posadi. Ljudi misle dođemo u šumu pa posadimo stablo, ali zapravo sad nam je šumar objasnio, komplicirano je to. Ništa iz toga. Koliko dozvoljava teren, mora se odraditi po zanatu. Znači, ova rupa mora na nešto sličiti. Mora se bar probati koliko se more. Doli otvoriti mu ovom kamenu. No, dozvolite da se krene ovo iskavati. Vidiš, to se uz malo znanja i muke dade. Ne treba je posaditi 100, treba je posaditi 10, ali da valjaju. Šta je najvažnije, da se ta sadnica poslije zaštiti? Tako je, ova sadnica, da dole njemu ne ostane ploča ispod, nego da mu se koliko je moguće dole otvori, gdje će pusti korijen. I on kad se posadi, on bi treba malo ostati u rupi. Ovi donji dija što smo izbacili, njega ne kasnije koristi vrati nazad, nego ovo zgara. Jer ovdje teren pada, velika kiša dođe, odnese mu ovo sve. Znači, da mu ova brana ostane, da mu čuva vodu, da mu ne odnese zemlju, jer mora njega odniti voda. I liti, ako uz malo sriđe dođe neki pljusak, da mu se salije u to korito. Jel ga zaštite da poslije kamenje, da vam se... Ako ima, nije loše staviti malo kamena, jer ako nema. Ovo je najbitnije, da mu se doli koliko toliko otvori. Da on može uvijek pukoti, ne pusti žilu, jer bor ne pušta srčanicu, zato se sadi na kamen, nego okolo pušta. Da se on tu ukorijeni i veže to oko sebe. Što vi sadite danas? Evo šta mi donesu, ja sam tu od njih, malo im pomaže, malo im priča, malo više na nje i tako. Dobro? Jel vam ovo prvi put da sudjelujete ili? Koliko sam ja posadio. Koliko ste ih posadio? Koliko sam ih posadio? A koliko mi je izgorilo? A koliko je bilo? Ja sam ovdje bio kaj ovo gorilo. To je žalost.
a Hrvatske šume osigurali su sadnice i drugi sadni materijal za sadnju, a njihovi stručnjaci i volonteri su educirali o samoj sadnji. O sigurnosti volontera brinuli su se volonteri Gradskog društva Crvenog križa Split. Ravnateljstvo civilne zaštite osiguravalo je logistiku i drugu opremu za održavanje akcije, dok je Grad Split za volontere osigurao besplatan prijevoz od grada do lokacije sadnje. Sljedeća i posljednja ovogodišnja akcija pošumljavanja požarišta održat će se iduću subotu, a pošumljavat će se požarište na Žrnovnici. Splitsko-dalmatinski župan Blaženko Boban, predsjednik županijske skupštine Petroslav Sapunar svečano su pustili u promet prvi tunel na otoku Braču Korito, kao i obilaznicu Ložišća na tom otoku. Osim nove ceste koja će uvelike doprinijeti kvaliteti života na Škoju, Bračani će uskoro prometovati i novom cestom Pučišća Povlja. Obilaznica Ložišća na otoku Braču duga je 1,56 km, a Brač je dobio i prvi tunel ukupne dužine 190 metara sa portalnim građevinama. Još 28. kolovoza su završeni radovi, dok je u rujnu ishođena i privremena uporabna dozvola koja je na snazi do formiranja građevne čestice novoizgrađene prometnice u katastru. Splitsko-dalmatinski župan Blaženko Boban i predsjednik županijske skupštine Petroslav Sapunar tim su povodom svečano otvorili promet. Želim naglasiti ovaj projekt ovdje gdje danas jesmo i zahvaliti mnogim ljudima na realizaciji ovog zaista vrijednog projekta za našu županiju, ali prije svega izuzetno vrijednog za otok Brač. Radi se o dionici ceste od 1,56 km, a vjerujte mi, kad je u pitanju otok, to je kao da radimo 10 km autoceste, kolika je važnost i vrijednost, poglavito ovdje na Braču, u ovom dijelu otoka Brača. Skupa sa najvažnijim segmentom tog projekta, to je tunel koji je dug svega 190 metara, ali izuzetnog značaja iz više segmenata. Ja kao jedan od načelnika, od 8 načelnika na otoku Braču, vjerujem, svi skupa dijelimo ovu zadovoljstvo da se projekt izgradnje ove ceste ovako kratko, odnosno i prije vremenskog roka, završio. Sam župan je rekao kolika je važnost i ovog projekta. Ja se u ime općine Milna, u ime svih, zahvaljujem županiji, zahvaljujem se Vladi Republike Hrvatske koja je pratila preko Hrvatskih cesta naravno realizaciju ovog projekta, i uvjeren sam da ćemo zajedničkom suradnjom nas lokalne samouprave sa županijom, sa Vladom Republike Hrvatske još mnogo ovakvih projekata izrealizirati. Ložišće, koje je inače bilo prepoznato po izvanrednom zvoniku, koje je Rendićevo remek djelo, i prepoznato Ložišće i po prvom semaforu na Braču, evo i prvi tunel, cestovni tunel na Braču. Znači, Ložišće je jedno interesantno mjesto koje skreće pažnju sa ovim posebnim događajima, odnosno posebnim, znači, izgrađevinama. Vjerujem da svi ovi projekti će i tako pridonijeti da se zapadni dio Brača razvije, i vjerujem da ćemo i drugu fazu koja je u ovome projektu realizirati i da ćemo nastaviti ono što mi težimo u županiji, a to je, znači, cjelokupni razvoj kako priobalja, tako i županije, odnosno otoka i cijele naše županije. Vrijednost projekta je 32 milijuna kuna. Kojeg je vodila i investirale su Hrvatske ceste, zato najprije koristim priliku zahvaliti Hrvatskim cestama na prepoznavanju vrijednosti ovog projekta za mještane Milna, Ložišće, Bobovišće, cijelog ovog dijela otoka. Želim zahvaliti načelniku općine gospodinu Loziću, koji je uistinu svesrdno, gotovo svakodnevno obilazio i gradilište i pratio kada će projekt svome kraju. Naravno, niz drugih ljudi unutar i naše županijske uprave za ceste i predsjednika županijske skupštine i ljudi koji su iz nadzora i izvođača, koji su u roku završili radove, pa čak i nešto ispod ugovorene cijene. Tijekom izgradnje ceste mještani su morali koristiti za obilazne putove. Hvala mještanima, i oni su pretrpili u određenom vremenu gradnje, jer je cesta postojeća morala biti zatvorena mještanima iznad svega Bobovišća, koji su morali
i zaobilaznim putevima i makadanom čekati dovršetak ovog projekta. Puštanjem u promet novo izgrađene obilaznice bit će omogućen obilazak posebno problematične dionice ceste kroz naselje Ložišća. Nakon upriličene konferencije o novom projektu izgradnje ceste Pučišća-Povlja te puštanja u promet dionice Ložišće, predstavnici Splitsko-dalmatinske županije i načelnici otoka Brača obišli su gradilište ceste Pučišća-Povlja. Iako je javnosti tek nedavno predstavljen, radovi su započeli još u travnju te napreduju velikom brzinom. Mnogi ljudi su radili na realizaciji ovog projekta i ovaj projekt je sanjan godinama, ali ova generacija ima sreću da uistinu ovaj projekt pokuša i odnosno evo počela realizirati. Treba shvatiti da možda i sada bi bilo upitno da nije Hrvatska sastavnica Europske unije, jer je projekt vrijedan 60,8 milijuna kuna, jer je projekt se radi u tri faze, jer naša prisutnost u Europskoj uniji je među mnogim projektima i otočanima donijela ovakve benefite i ovakve projekte. Vjerujem da ćemo u realizaciji ove prve faze, pa zatim i druge faze ceste do Povalja u dogledno vrijeme, a onda i rekonstrukcijom čitave dionice od Supetra do Pučišća i od Povlja do Sumartina postići ono što nam je svima skupa cilj i što je na jedan način moto ovoga projekta. Postići ćemo da je Brač postao jedna jedinstvena cjelina i da se na taj način omogućava demografski opstanak i ovog istočnog dijela Brača, ali čitavog otoka. Jedan od onih koji je sanjao ovaj projekt je i načelnik općine Pučišća, Marino Kaštelan. A šta reći? Šta reći osim da evo konačno danas živimo san dug više od 50 godina. San Pučišćana, Povljana, pa ja bih rekao san svih Bračana. Nije ga bilo lako ostvariti. Sjećam se prije 10 godina kad smo uz podršku zajedno s općinom Selca, ali uz veliku podršku već od prvoga dana i županijske uprave za ceste i županije same, krenuli ovaj projekt. 3-4 puta smo ga pješke prolazili. Bilo je dana kad smo po snijegu išli po trasi kako bi utvrdili i vlasničke odnose. I mogu reći da je to u tim trenucima vrlo daleko izgledalo i puno od nas je sumnjalo, puno nas je sumnjalo da li će uopće ikad doći ovaj dan. Sjećam se, moj prethodnik Zlatko je govorio kako je Marino dolazio kod njega pokušajući realizirati i pokrenuta inicijativa realizacije ovog projekta. Ja najbolje znam koliko je puta dolazio, koliko puta smo se našli i ovdje, i na Braču, i u Splitu, i u Zagrebu. Zato, Marino, hvala od srca, jer tvoja upornost i želja da se ovaj projekt krene je današnjim danom evo i dovedena do kraja. Županijske ceste nositelji su projekta. Pored održavanja velike mreže prometnica širom naše županije, gdje osiguravamo i njihov ravnomjerni razvoj, ulažemo u svaki dijelić, dakle od naše Zagore, obale do evo otoka, da smo imali priliku biti nositelji jednog ovakvog velikog infrastrukturnog projekta koji doprinosi ne samo u prometnom povezivanju, recimo Pučišća i Povlja, gdje će se skratiti komunikacija između ova dva mjesta za 12,5 km, dakle ne samo iz perspektive značaja za stanovništvo ovih općina, nego otvara se široka perspektiva kroz realizacije sve tri faze o oživljavanju cijelog istočnog dijela otoka Brača, iz čega će prosperirati sve lokalne zajednice, sva naselja, ali evo, prosperirat će i gospodarstvo i turizam i imat će ljudi ovdje sigurno bolju budućnost, bolju perspektivu za ostanak pa i napućivanje naših otoka. Mnogi postavljaju pitanje, trebaju li nam županijske uprave za ceste? Neka dođu na Brač pa vidu trebaju li nam županijske uprave za ceste. Ja ne znam da li je znano da najveća mreža prometna u Republici Hrvatskoj pripada generalno županijskim upravama za ceste. Naša županijska uprava za ceste upravlja sa 1700 km prometnica. A fokusirana je upravo na ovakve projekte, na ovakve aktivnosti i održavanje ovakvih projekata koji se događaju bilo na našim otocima, bilo u Dalmatinskoj Zagori. Upravo tamo gdje treba učiniti ono, svi skupa moramo učiniti da stanovništvo ostane na svom ognjištu i po mogućnosti mlade vrati tamo. Zadovoljstvo u ostvarenju jednog projekta te početku drugog splitsko-dalmatinski župan Blaženko Boban nije skrivao. Mogu za prvu reći, ovo je sinergija cjelokupne županije.
Imoćanin razbija tvrdu bračku stijenu. A to je simbolika Splitsko-dalmatinske županije u cijelom svojoj ljepoti koja jeste. No, međutim, vratimo se projektu. Projekt je izuzetno važan, izuzetno bitan. Ne samo za otok Brač, nego reći ću, bitan je ovaj projekt i za gospodarstvo cijele Splitsko-dalmatinske županije, jer poveznica sa ovim istočnim dijelom cijelog otoka Brača, odnosno općine Pučišća sa kopnom, će biti puno kvalitetnija, puno bolja. Vrijednost izgradnje ove ceste je 60,7 milijuna kuna. Poštovani gledatelji, hvala vam na pozornosti. Bilo bi to sve u vijestima Mreže TV Split za danas. U nastavku programa slijedi i vremenska prognoza. Lijepi vam pozdrav.